Pozdrav, ja sam Neo inspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ćemo vam predstaviti Opel Crossland X sa benzinskim motorom 81 kW i ručnim mjenjačem. Auto ima Enjoy paket opreme, kao novi je kupljen u PSC-u Zagreb. Održavan je u ovlaštenom servisu, znači ima servisnu knjigu. Sa uređajem za debljinu laka smo prošli cijelo vozilo, te nema odstupanja u odnosu na tvorničke mjere. U praksi to ovako izgleda. 136 mikrona, 140 mikrona, 136, 127, znači do 150 mikrona mu je tvornička boja. Kad je nešto lakirano je iznad 200 mikrona, kad je kitano iznad 300. Znači ovdje je sve unutar 150 mikrona. Tu bih vam od opreme izdvojio prednje i stražnje parkirne senzore, aluminijske naplatke 16 cola, svjetla za maglu, metalik boju, krovne nosače vlasnik daje uz vozilo, one su original Opelovi. Što se tiče oštećenja, tu bih vam istaknuo na prednjim vratima ovog rebotinu, na prednjem lijevom blatobranu. Onda imate ove od vrata drugih, koje nešto vjerojatno će ići poliranje. Neka udubinica. Onda također od drugih vrata ovako sitnice. Te na prednjem braniku. Gume su trenutno zimske, vlasnik ima i 4 ljetne gume. Sada idemo na unutrašnjost. Bočnica sjedala, dole rub sjedala, volan, ručica mjenjača. Sad dijagnostikom smo prošli elektroniku, rukohvat. Auto se koristi svakodnevno, potrebno je kemijsko čišćenje i poliranje. Sad ćemo startati vozilo. Auto fino radi. Imate dodirni ekran, automatsku dvozonsku klimu, sjedala su grijana. Ovdje imate i dodatne ove koje za ESP, tlak u gumama, line assist, start-stop sustav, parkirni senzori i zaključavanje stražnjih vrata, odnosno prozora. Idemo na stražnju klupu. To dosta je prostrana, vlasnik tu ima nešto privatnih stvari, ali moći ćete vidjeti. Ok, klupa je djeljiva i ispod je kit za krpanje gume. Auto će već danas biti dostupan na neostar.com, u cijenu vam je uključeno jamstvo 12 mjeseci, možete ga financirati putem leasinga i prijenos ne plaćate. Eto, zatražite probnu vožnju pa se vidimo.